sklopiti i u današnjem videu pravimo izuzetno ukusno jelo koje će oduševiti apsolutno svakoga. Ostanite do kraja videa i pogledajte kako ga napraviti. Prvo je potrebno da aktiviramo kvasac. U 1 decilitar mlake vode dodajemo 1 vrećicu suhoga kvasca i 1 čajnu kašikicu šećera. To ćemo samo vrlo kratko ovako izmiješati i ostaviti ćemo da se kvasac aktivira nekih 10 minuta. Evo ovako, kvasac se kao što vidite aktivirao. Sada ćemo ga malkice promiješati i stavit ćemo ga u 500 grama prosijanog brašna. Tako, pokupite sve. To je to. Dodat ćemo 1 kašikicu soli i sada ćemo zamjesiti tijesto sa mlakom vodom. I malo samo ovo ovako pomiješajte i lagano dodajte vodu. Nemojte odmah kompletnu količinu vode. I mijesimo, znači miješamo kako god hoćete dok ne dobijemo idealnu loptu koja se odvaja od posude. Evo ga, dobili smo lijepu glatku loptu, to jest jedan lijepi onako krug tijesta koji ćemo ostaviti da odmori nekih pola sata otprilike, a za to vrijeme mi ćemo pripremiti sve ostalo. Za ovu lopticu, za 500 grama brašna, koristila sam 1 decilitar vode tamo gdje sam aktivirala kvasac i otprilike 2 deci, 2.200 za samo podmjesivanje. Sada ćemo isjeckati 2 oprane i očišćene paprike na male komadiće. Za ovaj recept vam je potrebno 350 do 400 grama pilećih prsa koja ćemo isjeći na komade. Evo ovako, dodajemo 2 do 3 kašike ulja. Odmah ćemo dodati bijelo meso, to jest pileća prsa koja smo isjekli. Dodajemo papriku. ...170 grama šampinjona iz pepelnice. Malo ćemo pomiješati. Zatim dodajemo začine, bijeli luk u prahu, kašika bijelog luka u prahu, kašika crnog bibera, kašika suhog peršina i kašika crvene mljevene paprike. Također dodati ću suhi začin iz poklopca, tako to inače i ide kod mene.
Sada nakon 5 minuta kako smo ovo lijepo zapržili, vidite i sami kako lijepo izgleda. Sada ćemo dodati 2 decilitra najobičnije vode i ostaviti na laganoj vatrici da se kuha nekih 5 do 10 minuta. Vidjet ćete i sami kako će upiti voda. Lagana vatra, znači ne prejako, neka srednja vatra od vaše najjače. Ostanite tu i idemo na sljedeći korak. Dok smo mi pripremali piletinu, tijesto je uradilo svoje. Ono je nadošlo i sada ćemo ga prebaciti na pobrašnjenu radnu površinu. Malo samo ovako uhvatimo sa strana. Ono vam se mora odvajati od vaše posude, kao što vidite. I sada ćemo ga samo malo premjesiti. Tako. I podijelit ćemo ga ovako na 2 dijela i još na 2. Tako negdje otprilike približno jednake loptice koje ćemo opet premjesiti i prebaciti na pobrašnjenu radnu površinu da malo odmore. To ću ponoviti sa svakom sljedećom. Također, ostavit ćemo ih 5 minuta da se odmaraju i onda idemo na završni dio pripreme današnjeg jela. Ovako, kao što vidite, spremno je sve. Sada trebamo samo razvaljati ovaj komad tijesta, to jest ovu lopticu, a preostale 3 sam pokrila sa folijom jer hrana ne treba da bude otkrivena i još je bolje za samo tijesto da je pokriveno malo. Ovako, oklagio, prvo ćemo ovako bismilahi pritisnuti malo tijesto, okrenuti ga i idemo bismilahi oklagijom da razvaljamo tijesto malo tanje. Sada ćete vidjeti koliko. Ovo je količina za 4 odrasle osobe i možete baš onako jako lijepo uklopiti. Za bilo koga izuzetno je onako uokrepno i dosta je pa masivno, kako da kažem, jel? Razvaljajte tijesto što ovako veće možete, naravno ne da bude prozirno, ne pravimo pitu, ali da bude tanje. Evo ovako. Sada ćemo ovo tijesto ovako malo samo podići, ovo ćemo skloniti i uzet ću jednu ovako vatrostaklenu posudu, to jest ovu zemljenu. Vatrostaklenu kažem jer treba da bude ona za pečenje i prebacit ćemo tijesto, ovako ćemo ga spustiti do samih ivica dolje, treba da bude, da se ne bi rastegnilo kasnije, treba odmah da ga spustimo da bude ovako, oko samih rubova. Sada ćemo dodati malo naribanog sira. I ja koristim gaudu, vi možete koristiti koju god hoćete, možete mozzarelu, neki pizza sir ili kako već. I sada dodajemo ovo što smo već pripremili, nadjev koji ćemo ovako podijeliti otprilike na 4 dijela da znamo koju količinu ćemo staviti. Ovako jednu kašiku. Bismilahi. Tako. Ovo što smo uhvatili ja ću još malo dodati pošto mi je ispalo. Evo ovako. I sada nam je preostalo da zatvorimo ovo. Uzmete ovako i preklapate ga. I zatvorimo. Ovo tijesto držite ovako u zraku. Vidjet ćete zašto će vam biti potrebno. Pritisnite i ovako otkinete
ovaj komad tijesta. A ovo lijepo uzmete drugu, ovu istu takvu posudu u kojoj ste stavili mali komadić pet papira. Sada ćemo ovako preklopiti i čuli ste. Evo, pogledajte. Napravimo jedan lijepi oblik koji ćemo ostaviti sa strane da odmara dok mi budemo ostala 3 radili, a ovaj dio koji nam je ostao malo ćemo premijesiti. Slobodno si možete pomoći sa malo brašna. Malo ćemo ga premijesiti. Ovako. I podijelit ćemo ga na jednu manju lopticu koju ćemo odmah ovako oblikovati. I dvije također, ove malo veće. Evo ga. Koje ćemo također ostaviti sa strane za kraj. Ja ću ovo isto napraviti i sa preostala 3 kolača, a vi ostanite tu jer idemo na završni, onaj najslađi korak. Evo nas, dragi moji, kao što vidite, ja sam već loptice stavila na vrh ovih naših lijepih, onako da kažemo, pa nekih šerpica. Sada ću ove kuglice koje sam još ovdje pripremila, ostavila sam ih sa strane, malo ću ih oblikovati, ovako ću ih kroz ruke malo prvo, onda ćemo ih na radnu površinu staviti. Evo nas, kao što vidite, ja sam istanjila, to jest ovako zarolala dva ovako komada tijesta. Sada ću ih ovako u vrhu gore spojiti i počet ću da ih ovako prebacujem jedno preko drugo kako bi napravili ovu lijepu borduru. To je više ukras, ovo možete da radite i ne morate. Ja sam samo htjela da vam pokažem kako možete to da radite. Ja nekad napravim, nekad ne napravim. U ovom slučaju sam čak odlučila i da neću praviti tako, ali reko, hajde, moram vam pokazati da vidite kako možete još da uradite i kako da dobijete još neku ljepšu, hajde da kažemo, još ljepše jelo. Iako ovo jelo je lijepo samo po sebi i uopće ne treba nikakav ukras. Evo ovako, sada kada ste napravili ovako kao neki vijenčić, prebacit ćete ga na ovaj dio ovdje i kada se to ispeče, to će izgledati kao mala šerpica. To je to, vi ostanite još kratko uz video, idemo mi da pripremimo ovo za pečenje. Kao što vidite, tu je i cvjetić, to je još jedan način koji možete tako eto da izdekorirate ovo jelo. Ja sam ostavila ova dva ovako bez dekoracije, samo sa malim ovim kao hvataljkicama, a ova dva sam vam eto pokazala dva načina kako da to možete i malo izdekorirati. Sada ovdje sam pomiješala jedno cijelo jaje i malo mlijeka, to jest jednu žlicu mlijeka, i sada ću samo lijepo da premažem ovako. Premazat ću sve, samo što ću još dodati nešto, sada ćete vidjeti, čisto eto malo i zbog dekoracije, ali i zbog samoga mirisa i okusa. Nemojte pretjerivati sa ovim premazom, nema potrebe. Tako, također ćemo i ovaj cvjetić ovako da premažemo kako bi on lijepo porumenio, to jest kako bi sve to lijepo dobilo svoju neku čaroliju. Tako. I sada ću ovdje koristiti crni kim s kojim ću posuti ovako ovaj tučak. Ako vam pobjegne malo kod cvjetića, nema veze. I ovako malo tu okolo ću također posuti crnog kima kako bi cvjetić ostao koliko toliko slobodan i bez tih crnih dodataka, iako negdje pobjegne, to je sasvim ok, malo sklonite i to je to. Sada ovdje ću također samo ovako gore na ovu lopticu i potrudit ću se ovako da tu okolo lijepo bude, iako nam je upalo malo unutri, nema veze. Ovaj ću kompletan također da premažem
i njega ću malo posuti sa crnim ovim kimom, sve izuzev loptice. Znači malo se poigrajte čisto da bude dekorativno, pogotovo kad su djeca u pitanju, jako onako lijepo, a izdašno jelo i zdravo je, ima i povrća i piletine, sve ono što nam je svima potrebno. Idemo na pečenje. Ovo ide na pečenje nekih 20 minuta na 200 stupnjeva. Evo, dragi moji, jelo je gotovo. Sada ćemo ga srezati. I vidjeti rezultat. Nadam se, dragi moji, da ste uživali u ovom današnjem videu i da ćete ubrzo, ako ne i odmah, isprobati ovaj predivni recept koji je izuzetno lagan za napraviti i jako će se obradovati svi članovi vaše porodice, bilo to da su najmanjeg uzrasta ili najstariji. Pa ko bi mogao odoliti ovom prekrasnom jelu? Jako, jako lijepo miriši. Nadam se da ste uživali kao što rekoh i nadam se da ćete mi javiti kako je vama ispalo ovo prekrasno jelo. Do tada ostanite mi dobro i zdravo. Ako želite, pogledajte ovaj ovdje sa strane video koji stoji pored mene. Ako želite nešto drugo i nešto malo, pa možda drugačije, jednostavno drugačije. Hvala vam puno što ste bili tu sa mnom. Zapamtite, znate kako ja kažem, ako može ova ovdje, a možete i vi. Volim vas sve.